Evo lijepo mjesto. Nema nikoga, svi su zbrisali zbog najavljene kiše. Možda kiša i preskoči ovo mjesto. Uređena plaža, betonirano. More, kristalno čisto. Eno ježa. A kad vidite ježa u vodi, ne bojte se te čistoće. To je kristalno čisto mjesto za kupanje. Evo. Sad će domaćica mlađa testirati ovo današnje kupalište. Ideš ti, evo. Hajde. Hajde, hajde. Javi mi kako je more. Kad Ličani dođu na more, njime ovo ništa ne znači. Bitno je da je slano. Šta, ledeno danas, a? Dobro, dobro. Samo nemoj daleko. Imaš tamo do preko nekih pol ure. Pola sata imaš, samo polako. Ajde, sretno. Vatrogasci. Ova je temperatura dosta. Dobar dan. Kako ste? Kud plovi ova barka? Kud plovi ova barka? Evo, pogledajte kako na otok ide. Kud idete? Šta ste rekli? Mi nigde, ovo ide Zlari. Da, Zlari? Koliko ima Zlari? Malo. Malo Zlari, prešli sam prvo Zlari. To tamo? Kad izađete šivu, prava prava. Aha. Zlari. Znači vi samo utovarite i... Mi čovjek ovdje, onda. Super, super. Evo vidite kako se snalaze razni djelatnici za transport do otoka. Ima tu i ožujke, i jane, i mineralne, i pive. Svega ima. I naravno to mora koštati dok to dođe. Do tamo. Sve hladnije i hladnije.